Dobro večer i dobrodošli u temu dana. Hrvatski policajci za ciljane potrage uhitili su tijekom prošle godine 24 osobe s liste najtraženijih bjegunaca europe Zadnji slučaj dogodio se na Silvestrovo u Zagrebačkoj četvrti Kajzerica priveden je mirni susjed, u stvari zloglasni italijanski kriminalac koji godinama skriva u Hrvatskoj. Naš gost, zamjenik glavnog ravnatelja policije za kriminalitet, gospodin Željko Prša. Dobro vam večer i dobrodošli, gospodine Prša. Dobro večer i vama i pozdrav svim gledateljima Hrvatske radio televizije. Evo, gdje je Klaudio Deste napravio grešku da ga se pronašlo konačno u Zagrebu? <laughs> pa napravio je grešku što je uopće bio u Zagrebu. E, dakle, naši službenici odjela za ciljane potrage su surađivali naravno sa talijanskim talijanskom fast jedinicom koja se bavi potraživanjem najznačajnijih bjegunaca s njihovog terena i oni su nas informirali nekoliko dana prije božića da bi se u zagrebu mogao nalaziti ovaj njihov odbjegli bjegunac talijanski državljanin da vjerojatno bi možda mogao biti kod supruge s kojom inače ne živi nego se povremeno pojavljuje na toj adresi i da moguće kod sebe ima krivotvorene dokumente. Slijedom toga su naši službenici odjela za ciljane potrage poduzeli potrebite mjere i radnje, sve operativno-taktičke koje se inače rade, mjere preciznog lociranja i ostalo, o čemu o nekim detaljima baš i ne mogu naravno govoriti. I na samu staru godinu su ga uspjeli locirati na adresi i uhitili su ga bez da je tu došlo do nekakve uporabe sredstava prisile. Pri čemu je on prilikom uhićenja kazao da se drugačije zove, da je lažni identitet. A za taj lažni identitet je podastro i krivotvorenu vozačku dozvolu i osobnu iskaznicu Republike Italije. Međutim, je ubrzo priznao da se zapravo radi o toj osobi koju potražujemo, a to smo potvrdili usporedbom otisaka papilarnih linija, nakon čega su ga naši službenici predali pritvorskom nadzorniku i izvješćeno je Županijsko državno odjetništvo u Velikoj Gorici kao stvarno i teritorijalno nadležno koje će poduzeti dalje mjere i radnje. Pa mi očekujemo iz policije da će on najvjerojatnije biti temeljem Evropskog uhidbenog naloga izručen Republici Italiji. U nekom skorom roku ili? Pa ja vjerujem da će to biti vrlo skoro, kod Europskog uhidbenog naloga to ide puno brže nego kad je međunarodna potraga, tu direktno komuniciraju pravosudna tijela, nadležna državna odvjetništva ili sudovi, tako da nešto da bi iskusva. to I moglo... mi oko toga primjerice baš dosta. Imamo, da. imamo mi dobrih iskustava oko toga i velim, nadam se da će to biti vrlo brzo realizirano i evo mogu reći da smo mi u ravnateljstvu policije ponosni na naše e, zaposlenike Odjela za ciljane potrage i moramo se i pohvaliti da su u toj evropskoj mreži jedinica za ciljane potrage oni preuzeli predsjedavanje koncem prošle godine, što je velika čast za našu državu, jer su ta je evropska jedinica osnovana 2010. godine na inicijativu Kraljevine Belgije, pa su najprije presjedavali oni nekoliko godina, potom nizozemci i još neke druge države i evo, ponuđeno je nama. i Kako to da se je Klaudio Deste mogao toliko dugo zadržati na području Hrvatske sa krivotvorenim dokumentima, nije bio prijavljen? Više od deseta godina navodno živi na Kajzeri. To je teško reći, da li on više od deseta godina živi. Ja vam kažem da smo mi reagirali promptno čim smo dobili ciljanu informaciju od talijanskih kolega. Zapravo svaka država koja raspiše evropski uhidbeni nalog ili nekakvu međunarodnu potragu je ta koja daje inicijativu u smislu toga kad se prikupe nekakve ciljane informacije. Naime, u Italiji su vjerojatno i provedene određene posebne dokazne radnje, temeljem čega su oni došli do nekih saznanja i spoznaja koje su prenijeli njima. Dakle, ne možemo tvrditi da je on tu konstantno. Ja bi prije rekao da je on tu povremeno dolazio. Ne vjerujem da je on tu baš bio deset godina. Rekli smo na početku 24 osobe tijekom prošle godine sa liste traženih bjegunaca europe su priveli upravo policajci za ciljene potrage. Također, 80 osob hbo izručeno temeljem Europskog uhidbenoga naloga, dosta velike brojke, je li Hrvatska postala nekako Hrvats... poželjno skrovište za bjegunce? Ne, Hrvatska nije postala nikakvo poželjno skrovište za bjegunce nego sve naše službe dobro rade. Služba za međunarodnu policijsku suradnju otkad smo pristupili šengenskom informacijskom sustavu je napravila ogroman broj provjera, a to je bilo kad smo pristupili prije dvije godine i od tada smo preko 23 tisuće osoba vozila predmeta pronašli na potrage razno razne koje su raspisane u šengenskom informacijskom sustavu. Jedan dio toga posla su odradili i kolege iz ciljanih potraga, ali oni se bave zaista samo sa najtežim slučajevima organiziranog kriminaliteta kriminaliteta droga dakle za bjeguncima za kojima su ili naša država ili neke druge države iz eu raspisale potrage a radi se doista o nekakvim najsloženijim najsofisticiranijim i naj, najpogibeljnijim oblicima kriminaliteta prije nekoliko godina bio je slučaj kada je hrvatska putovnica došla u ruke predstavnika raznih mafijaških klanova sa područja bivše jugoslavije jer hrvatska putovnica i dalje tražena od nazivnike, naravno roba među kriminalcima pa hrvatska putovnica je tražena roba među kriminalcima ali ne bih rekao da je nešto više nego neke druge europske putovnice e, dakle nemamo nekakvih spoznaja i temelja da bi mogli reći da se naša putovnica traži više nego li putne isprave drugih zemalja uh -huh. e, kako promijeniti nekako tijekove, možda eventualno da svi ti bjegunci ne prelaze preko Hrvatske? jel možemo utjecati na to? Pa gledajte, na to je nemoguće u potpunosti utjecati. Velimo, od kada imamo na raspolaganju sofisticiranu opremu na državnoj granici, mi pratimo sve legalne prelaske državne granice. Međutim, morate znati da uvijek postoji mogućnost da netko državnu granicu pređe ilegalno. Za pretpostaviti je da netko tko je bjegunac od zakona ili će sa dobro krivotvorenim ispravama preći Hrvatsku ili bilo koju drugu državnu granicu, ili će preći negdje ilegalno, što bi mu čak bilo možda i sigurnije da pokuša tako prijeći. Prema tome što se tiče sigurnosti na državnim granicama, doista imamo dobru i sofisticiranu opremu i mislim da smo spremni za potpun ulazak u šengenski prostor i da tu možemo reći da doista dobro kontroliramo sav promet kako ljudi, tako i roba. I jedan podatak koji svakako raduje za prošlu godinu, gospodina Prša, a to da je broj ubojstava u Hrvatskoj je nikad manji. Pa, mene to osobno raduje. Ja sam inače u početku svoje policijske karijere radio na krvnim deliktima i za primjer ću vam samo reći da je 1992. godine u gradu Zagrebu izvršena su 52 ubojstva. Mi smo negdje 90. godina u Republici Hrvatskoj bilježili oko 100 ili više ubojstava. U desetljeću od 2000. do 2010. to je bilo negdje oko 70. I sad, iza 2010. godine, ta brojka se smanjuje, pa je ona bila negdje e, najmanja 31 ubojstvo. Zadnje dvije godine imamo 43 ubojstva. A evo, ove prošle godine bilježimo samo 22 ubojstva i sva su ubojstva razrišena. Dakle, nikad manje ubojstva u Republici Hrvatske od, od stvaranja Hrvatske države kako stojite u borbi protiv zlouporabe opojnih droga čujemo naravno stalno se pojavljuju vijesti o uspješnim akcijama o zapljenama velikima o privođenjima uhićenjima zatvaranjima laboratorija u međunarodnoj suradnji i razbijanju kriminalističkih lanaca međutim je li to samo vrh ledenoga brijega ili se uspijeva zaista nešto učinkovitije napraviti pa ja mislim da smo prilično učinkoviti Mislim da ćemo ovu godinu sa brojem zapljena završiti negdje kao i 2018. Odnosno 2018. da ćemo završiti negdje na razini 2017. A to je nekakvih 11.000 zapljena droge. Od čega moram reći da prošle godine najviše zapljena bilo droge tipa marihuana, to četiri tone i 170 kila. Od čega je tonu i 870 kila pronađeno, odbačeno na moru uglavnom na području dubrovačkog akvatorija tu se vjerojatno radi uslijed određenih havarija gdje su krijumčari pokušali priokrijumčariti sa područja albanije ili crne gore prema republici italiji ali bilo je i drugih dobrih akcija ja bih izdvojio ovom prilikom možda dvije operativne akcije koje su rezultirale uspješnom međunarodnom policijskom suradnjom jedna je bila pod kodnim imenom Nana, a trajala je negdje od 2017. godine do 3. mjeseca 2018. godine, gdje je bilo na kraju uhićeno i procesuirano osam nizozemskih i hrvatskih državljana koji su se udružili da iz južnoameričkih zemalja, primarno naravno iz Kolumbije, a gdje smo zbog toga ostvarili učinkovitu suradnju sa DEOM, Prokrijumčare veću količinu kokaina prema Hrvatskoj te su prilikom uhićenja e, zatečeni sa 100 kg kokaina kojega su pokušali prokriumčariti u e, kontejnerima brodskim gdje je bio zapravo primarni teret, metalni otpad. Druga akcija koju bih mogao istaća koja je trajala nekoliko posljednjih godina, negdje od 2015. godine. E, primarno je započeta na području policijske uprave Krapinsko-Zagorska, ali su kasnije prije realizaciji sudjelovali službenici iz policijske uprave Zagrebačke, Varaždinske i Međimurske pod imenom Polos. E, tu je naših 16 državljana se udružilo, a onaj koji je organizirao udruženje star 58 godina je organizirao podjelu posla tako da se točno znalo tko proizvodi drogu, tko je dalje prevozi. Oni su dakle organizirali e, lanac krijumčaranja prema zapadnoj Europi na način da su u teretnim vozilima uz legalni teret krijumčarili i opojnu drogu. Izvještavali smo o akciji. Hvala vam što tako, ste bili da. dana. Hvala. Hvala vam, gledatelji, što ste bili s nama večera. Sa želim vam ugodnu večeru s programe hrt -a.